A sutra su na rasporedu polufinale Kupa BiH u nogometu. Sastaju se Radnik, Široki Brijeg i Željezničar Sloboda. Sutra se igraju prve utakmice polufinala Kupa Bosne i Hercegovine. U centru pažnje je susret na Grbavici gdje se sastaju Željezničar koji je u odličnoj formi i Tuzlanska Sloboda koja igra jednu od najboljih sezona u istoriji kluba. Zbog toga veći dio sportskog bloka željeli smo posvetiti ovom susretu te uzeti izjave iz plavog tabora, ali nažalost na Grbavici smo doživjeli veoma neugodno iskustvo te ostali bez izjava, za što je krivac trener fudbalskog kluba Željezničar Edis Mualić. Ekipa HTV-a jutro se najavila PR službi ovog kluba te najavila svoj dolazak. Na stadionu Grbavica smo bili 10 minuta prije početka treninga te se pozdravili s Mualićem i očekivali da će nam odrediti nekoga za izjave. Mualić je potom započeo trening i ignorisao naše prisustvo, a kada smo ga zamolili za izjave, rekao je da ne može jer je trening počeo. Kako su nam rekli iz kluba, Mualić nije želio davati izjave nenajavljenim ekipama, što nije slučaj kada je riječ o HTV-u, jer smo se uredno najavili. Podsjećamo, HTV je medijski pokrovitelj fudbalskog kluba Željezničar s kojim imamo izuzetnu poslovnu saradnju i nadamo se da je ovo bio nesporazum, a ne građenje autoriteta, te da neće poremeti saradnju dva uspješna kolektiva. Sloboda i Željezničar igraju svoj susret sutra u 18 sati na Grbavici, dok Radnik i Široki svoj meč igraju u Bijeljini u 16 sati i 30 minuta.